Pa dobro, mi poštujemo, mislim, odluku svake zemlje, naravno, kada je u pitanju jedno priznanje. Ali vidite, ovaj problem Bliskog istoka, bliskoistočna kriza, ona traje decenijama i ono zahtjeva, kako god, ono zahtjeva ipak dogovor dviju strana. Jer ne možete vi nešto nametnuti, kako ćete vi implementirati, recimo, neko priznanje. A ono što Hrvatska tu zastupa upravo tu konstruktivnu politiku i ono što je rekao isto tajnik Svete Stolice, uvijek je više diplomacije bolje nego manje. Znači, moramo uključiti, evo, ako se ovih 60 ili godina, gotovo 60 skoro godina, da se nije uspjelo naći jedno pravo rješenje ili više, 77 godina od kad je Izraela, onda doista je to put koji zahtjeva snažan angažman. Ono što je izuzetno važno, važno je da se taj sukob ne prelije na susjedna područja i tu smo apelirali na deeskalaciju, ali i tu usko surađujemo i sa zemljama u okruženju, prije svega s Egiptom, s Jordanom, Libanonom i naravno sa ovim zaljemskim zemalja i nedavno smo imali na Vijeću za vanjske poslove u prošli ponedjeljak upravo jedan takav sastanak gdje smo čuli mišljenja i gdje smo imali jednu vrlo dobru raspravu. Sve su posvećeni miru, sve su posvećeni traženju načina kako stvoriti jedno rješenje, jer kad vi imate dvije države, onda morate i ta prva država koja je do te države mora priznati jedna drugu. Znači, i Palestina mora respektirati postojanje Izraela i Izrael mora poštivati međunarodno pravni subjekt budući Palestine. Dakle, to nije mislim, tema koja je napuštena, to je tema to dvodržavnog rješenja koje svi zastupamo. Dakle, ne postoji niti jedna zemlja unutar Europske unije koja nije za dvodržavno rješenje.